Ja sam samo pitati, hoćete li se onda pozdraviti u bližoj budućnosti ako se i slučajno zateknete na istom mjestu u isto vrijeme? Da, naravno, ti se frajer. Da, naravno da ću se pozdraviti radi boljitka Hrvata u Bosni i Hercegovini. I posredno, odnosno čak više nego posredno, našeg interesa. Dakle, stabilnosti i mira u južnoj Hrvatskoj, Dalmaciji, pa nije to rađeno po nekakvom ono suludom impulsu 95. godine, nego sa jasnim ciljem i namjerom. I limitima do kojih smo išli, preko nekih stvari ne smijemo ići. Naravno da ću to napraviti. Naravno da je Plenković grubo prekršio svoje ustavne obaveze na koje je prisegnuo. To se često može tumačiti, ali ovdje nemaš šta tumačiti. Dakle, ti izbjegavaš svoju ustavnu dužnost da zajedno s predsjednikom Republike, koji za razliku od tebe bira direktno od političkog naroda, uskladiš, pa makar da se uskladiš u neslage. Nema, uteko. Zeko uteko, u Šipražje. On neće. Dakle, zato što sam ja rekao da neću razgovarati o Ukrajini. O Ukrajini na takav način, eksabrupto, trenutno neću razgovarati, ali naravno da ću prihvatiti svaku imalo suvislu temu koju ti predložiš. E, kako sad imamo, kažem ja, nakon mjesec dana, baš važnu temu, ustavnu temu. Ustav ne govori ništa o Ukrajini, Rusiji, ali Bogom je o Hrvatima iznad Hrvatske govori. Ja kažem, ajmo sad sve to zajedno. Idemo sad to zajedno raspraviti. Evo, ovo što ti tražiš, to se zove usklađivanje vanjske politike. Što ja smatram sporednim, ne beznačajno, sporednim, postoje ono bitni i uzgredni sastavci, i onim što smatram bitnim, a valjda je tipov. Smatraš bitnim, dakle, ono, treći čin političke egzekucije hrvatskog političkog naroda u Bosni i Hercegovini. To se događa i završavam, dakle, čuda ne postoje. Čuda se javljaju, a i tad su predmet analize i dokazivanja jednom u 100-200 godina. Dakle,